Euforija oko Cibalinog povratka u prvu ligu polako se stišava. Pripreme za novu prvoligašku sezonu započinju 12. lipnja, a u međuvremenu je pred klubskim čelništvom veliki kadrovski posao glede ekipiranja seniorske momčadi. Ugovori istječu trojici standardnih igrača, Vitajiću, Filipoviću i Zgrabliću, a još uvijek nije riješen ni status trenera Stanka Mršića. Iz kluba uvjeravaju kako je dogovor načelno postignut i da iskusni strateg ostaje za kormilom vinkovačkog kluba, no taj dogovor još uvijek nije službeno definiran. Sutra je na rasporedu svih 8 utakmica 29. kola 3. Hrvatske nogometne lige Istok, inače pretposljednje ovo sezonsko. Nogometaši Vukovara 1991 na domaćem će travnjaku ugostiti momčad Oriolika. Savršena im je to prigoda za rehabilitaciju za poraz u prošlom kolu u Antinu. Antinčani pak na krilima prve ovo sezonske pobjede sutra putuju u Varaždin. Početak svih sutrašnjih utakmica, pa tako i ove dvije spomenute, zakazan je u 17:30.